moramo naći dobro. Moramo naći dobro. I moramo ovdje pokazati gdje smo većina u 100%. Da možemo misliti i o Kraljevoj Sutjeski, i o Gučoj Gori, i o Tolisi, i o Plebanu. I da pokažemo tu vrstu nacionalne solidarnosti gdje se stvarala hrvatska povijest ovih prostora. I to će ova stranka uraditi. Nikad nećemo zaboraviti. A sve ćemo to raditi na način, dakle, da ne dajemo lažna obećanja, niti će ovo ići lako, niti preko noći. Ozdravljenje počinje od politike. I ako ga bude, bit će ozdravljenje od glave, od kolektivnog šefa države i predsjednika. Evo ja sad kao kandidat za tu funkciju želim reći nekoliko poruka koje se tiču načina na koji čovjek koji želi predstavljati svoj narod u toj instituciji treba djelovati. Znači, vratit ću dostojanstveno predstavljanje hrvatskom narodu u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine ima velike ovlasti, nažalost podcijenjene. Ima isključivu odgovornost za kompletnu vanjsku politiku. Ima po ustavu jedino mandat da zatraži članstvo u međunarodnim organizacijama. I ja vam ovdje samo mogu obećati, prvi korak bit će zatraživanje članstva u Europskoj uniji i NATO savezu. Šteta što je to dosta mislila. Ima civilno zapovijedanje nad oružanim snagama. Nažalost, propustili su skoro 5 godina da ne provedu uknjižbu perspektivne vojne imovine 60 i nešto objekata i da Bosna i Hercegovina, odnosno svi njeni ljudi, koriste sve prednosti članstva koje nudi taj sigurnosni savez. I niko, i to vam ovdje odgovorno tvrdi, neće investirati u ovu zemlju ako se nastavi ova silazna putanja ili bolje rečeno slobodan pad. Svega 60 miliona maraka investirano za 10 mjeseci. Kapital traži sigurnost, bez kapitala, poduzetništva, investicija, što je naš duš našeg naroda, kod, nema novih radnih mjesta i nema olako obećane brzine zapošljavanja ako ne krenemo prema Europi i NATO. I naš je imperativ da to pokrenemo, to će pokrenuti predsjedništvo u kojem ćemo biti mi, ova opcija, hrvatska opcija, demokratska opcija, koja je spremna na suradnju drugima, a vjerujem da će biti izabrani još dvojica kandidata i iz RS-a i kandidat Bošnjak koji će biti u stanju da napravi jedan povijesni dogovor korist sva tri naroda i svakog čovjeka. I gdje će Hrvati i rješavanje otvorenog hrvatskog pitanja biti ključ stabilnosti ove zemlje. Što se tiče predsjedništva, još ću reći, ovdje imam mandat da predložim mandatara vijeća ministara, to je ogromna ovlast. Prošli put smo čekali godinu i pol da se to desi. Pa nema više ni sekunde ovdje prostora da se kasni. Ono predlaže proračun, nažalost, to u pripremi ministarstva financija, oni samo ko poštari to donesu do parlamenta, umjesto da iskoriste svoje ustavno pravo i predlože jedan zdrav i racionalan proračun i pokrenu ovu zemlju. I plus jedan unutarnji dijalog i kultura gdje ćemo se međusobno uvažavati i poslati poruku da se može ići naprijed. Šta je alternativa? Alternativa je ova politika koja uvijek pred izbore traži krivca u nekom drugom. Pa i u zapadnoj Hercegovini, gdje je deficit veći od ukupnog proračuna. Pa jesmo na tu krivi Srbi i Bošnjaci, ovdje u zapadnoj Hercegovini. Imamo li mi vlastite odgovornost da vodimo bolju politiku? To je vrlo ozbiljno pitanje. Bez ozdravljenja nas ovdje u ovom političkom prostoru, gdje smo jaki, snažni, nema ozdravljenja hrvatskog političkog bića. Ali ja vam tvrdim, kao što sam rekao, ne znam, jesam u grudama ili Ljubuškom, ova nova generacija ovdje mladih ljudi koja stoji, neki oni moli vas da pozdravite međunarodnog tajnika, magistra Antu Janković, 25 godina. Već su slike iz poslušća, on su učinjali svijet, svi sjedana, svijet, evo, to je poslušno, to je sete i ove sate. Uz nas veterane, pozdravljam osobno ovdje Mića Badora, utemeljitelj, jednog utemeljitelja ove strake, moli, veliki aplauz. I ovdje mogu samo ponoviti ono što sam rekao Ljubuškom i polako privoditi ove poruke kraju. Danas ja kao
uspije, a doće bolje onda ne vodite ovu stranu. To je naš uspjeh. Ja sreću da sve je to pravo. Znači, blagi moji dragi, smisao svake politike, kao što je rekla Margaret Thatcher, jeste samo ona politika koja misli najmanje dvije generacije naprijed, da svoju djecu i na svoju unučad. Tako se mi danas moramo ponašati, a ne da ostavljam i sastave pustoš, propale firme kao poslušju, nerješena i otvorena pitanja, od vas ovdje u poslušju očekujem da nama donesete najmanje 3-4 projekta i kroz županijsku vladu i na državnu razinu i za vijeće ministara, a meni osobno i za Europsku komisiju. To očekujem od vas. Da budete lideri, da ova granica tu, kad je dotušna Hrvatska, budimo svi ponosni, znamo mi juče bio dan neovisnosti, sretni što je i članica Europske unije i NATO-a. Ali je u Hrvatska ušla da bi tu bila barijera i vječna granica. Ušla je da bi nas povukla, a mi da poguramo da te granice više nikad nema i neće biti s ovom politikom odnosno. Ja vam to ja sigurno. Sa susjednim općinama, Imotski, Šedo Makarske, Splita, Dubrovnika, imamo projekte prekogranične suradnje. Ja ne znam ima li posluće sad jedan projekt. Volim da znam, sinoća bio u Rami gdje je bilo veličanstveno, Rama gdje je naš načelnik, ima već tri projekta sa Hrvatskom, sa Vrlikom, sa Sinom, napravili su nešto korist Rami. Očekujemo ovdje od naših vijećnika, od naše politike, da bar dva, tri projekta takav, tog tipa donese u korist ove općine i njenih stanovnika. Tako ćemo položiti test jesmo ozbiljna politika. Ne samo nacionalna pitanja, ona jesu bitna, ali ljudi moraju živjeti, mora se imati plaće, mora se imati veće mirovine, mora se dati naknade obiteljima, majkama s više djece, moramo stimulirati obiteljski život, stipendije, đake, razvoj itd. E ja očekujem da ćete od 12.10. kad dobro razmislimo svi zajedno i kad preuzmemo svi zajedno odgovornost, narod ima moć, i ovo je moja završna poruka, narod ima moć, zato je što ima ovdje, ima mogućnost da zaokruži svojim temeljnim pravom i promijeni odnose koji su nažalost negativni. Iskoristi narode tu svoju moć, dostojanstveno bez straha, pobjegli smo mi strah i njihovu stigmatizaciju. Samo jednu ću riječ o sebi reći. Rođen sam prije 107 godina u Stocu. Imao sam svoje velike prijatelje, sad imam iz Posuća, studirali smo zajedno u Zagrebu. Vratio sam se u ovu zemlju. Oženio, supruga mi je tu, 4 djece, svi smo tu. Molim evo da ih pozdravite, zasluži ja meni. Pozdravite. Jer bez cijene podrške i podrške obitelje, nikad ne bi mogao stati ovu vrstu podrške. Od 92. kad se stvarala i Hrvatska zajednica i Republika i Hrvatsko vijeće obrane danas, bio sam u svim etapama tu. I pozivam svoje protukandidate. Oni moji nisu politički protivnici, niti neprijatelji. Nikad nijednom ružnu riječ nisam rekao onima. Respektiram. Pozivam i da zajedno stanemo od 92. do danas gdje ko bio. Ja sam spreman stati pred ovaj narod. Da vidimo gdje ko bio. I dok su oni govorili koliko će imati glasova, predsjednik HDZ-a nikad je predavao kandidaturu, rekao da će imati 4 puta više glasova u centralnom dnevniku. Možete to pogledati. Predsjednik SPP-a već 2 godine tvrdi da će imati 150.000 glasova. Ja nijednom riječu i tada i danas nisam rekao koliko će imati glasova. Živio sam ovaj program zajedno s vama, ovu ideju. Ali ovdje danas iz Posušja poručujem večeras, 2 dana prije izbora, šokirat će se koliko ću imati glasova. Thank you.